Realizacija programa kapitalnih investicija za 2022. godinu u Banovićima je nastavljena implementacijom projekta rekonstrukcije i asfaltiranja puta u mjesnoj zajednici Omazići. Riječ je o dionici od posebnog značaja za učenike od 5. do 8. razreda koji svakodnevno pješači do osnovne škole Oskova, ali i tome što spaja mjesnu zajednicu Omazići sa regionalnom cestom. Ovo je, ja bih kazao, dugogodišnji san ove mjesne zajednice, odnosno stanovnika mjesne podružnice Meširović da se asfaltnim putem ova mjesna podružnica poveže sa naseljem Oskova. Radi se o projektu koji finansira u cijelosti direkcija regionalnih cesta, odnosno vlada Tuzlanskog kantona. Koristim priliku da se zahvalim prije svega vladi Tuzlanskog kantona, zahvalim resornom ministarstvu, naravno direkciji cesta koja je implementator ovih projekata. Ovo je 18. projekat od ukupno 23 koliko je općina planirala programom kapitalnih investicija za ovu godinu. Projekat je realizovan uz financijsku podršku Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Ovo je još jedan vid podrške vlade Tuzlanskog kantona lokalnim zajednicama u smislu rehabilitacije i sanacije lokalnih i nekategorisanih cesta, što je inače zakonska obaveza, znači, općina i gradova. Ovdje se radi o projektu, znači, u mjesnoj zajednici Omazići. Vrijednost projekta je 150.000 konvertibilnih maraka, dužina dionice 760 metara. Dobra saradnja općine Banović i Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona nastavit će se i na projektu uređenja puta u mjesnoj zajednici Podgorje, za koju će direkcija osigurati dodatnih 70.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini općina je ukupno planirala preko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka za projekte uređenja putne infrastrukture.